Ideja ovoga festivala od mladoga gospodina Nina Strmotića, fotoreportera Pixela. Evo s nama je Maja Mudigrana. Ovo neće biti otvorenje, ono uobičajeno otvorenje, nego ću ja sad zamoliti Maju Mudigranu iz Poglavarstva grada Splita da nam kaže par riječi u ime grada Splita i u ime kulture koja je pročelnica i koju prati. Evo, Maju, par riječi. Dobro večer, dame i gospodo. Evo, kad su vrlo nedavno kod mene u službu došli gospodin Strmotić i društvo sa svojom idejom da naprave ovako jednu sasvim posebnu izložbu, ja sam naravno bila impresionirana tom idejom, vidjela sam odmah da bi to moglo biti dobro, međutim, rekla sam imate malo vremena, ne znam da ćemo to uspjeti. Međutim, evo, uspjeli su. I zato večeras evo, možemo uživati dakle, u jednoj posve izuzetnoj izložbi u kojoj su predstavljeni različiti umjetnički mediji, ali vjerujem na zadovoljstvo svih nas. Ovo nam je prva godina, u sklopu smo dakle proslave Dana grada, što nam je isto tako posebno drago, da je Odbor za proslavu Svetog Duma prihvatio ovu izložbu i uvrstio u program. I nadamo se da, evo, koliko god je ova izložba uspjela, čestitam organizatorima ove godine, do godine će sigurno biti još bolja i iduće godine još bolja i ja želim organizatorima i umjetnicima puno uspjeha u radu i svima vama da uživate u još brojnim ovako dobrim izložbama. Hvala. Evo da ne zaboravim, ono što je bio cilj ovog festivala, cilj festivala je promocija mladih umjetnika. Najmlađi naš sudionik Nino Lovrić ima 9 godina, počeo crtati sa 3 godine. I cilj ovog festivala je promocija umjetnika, promocija umjetnosti, promocija autora i stvaralaštva i umjetnosti, a ne da ona ostaje u kućama, podrumima, ne znam sve di, da ona izađe na vidjelo i na svjetlost dana. To je jedan od naših ciljeva. I promocija! Puno ljudi nema di izložiti. Puno ljudi ima radove po kućama koje drugi ljudi nikad nisu vidjeli. A šteta je, stvarno je šteta ne vidjeti fotografije odlične, slike odlične ili kipove i skulpture odlične. Evo još, zahvaljujem se našem gostu festivala Neni Mikuliću, akademskom slikaru, jer evo, ja bih volio da vam kažem par riječi o Lady Gagi i Emmy Whitehouse. Dobro večer svima, hvala što ste došli u ime Lady Gagi i u ime Emmy Whitehouse. Hvala. Ja ću još jedan put ponoviti. Hvala svim autorima koji su se javili, koji su došli, koji su poslali svoje radove. Hvala svima učesnicima i nadam se da ćemo se vidjeti sljedeće godine. A u petak, 13.5. u 7 sati je zatvaranje festivala na kojem ćemo dodjeljivati nagradu Mali Princ najboljim autorima. Najboljim kiparu, najboljim slikaru, najboljim fotografu. Najmlađem sudioniku Ninu Loviću ćemo isto dodijeliti nagradu Mali Princ kao najmlađem sudioniku i najperspektivnije. I dodijelit ćemo još jednu nagradu za životno djelo. Hvala vam svima što ste došli i hvala gradu Splitu koji nas je podržao i hvala Ninu Strmotiću na ideju festivala. Hvala sve.
Thank you.